Što je procjena intelektualnog invaliditeta? Bilo koji broj razloga može pridonijeti osobi u razvoju intelektualnog invaliditeta, ranije poznatoj kao mentalna retardacija. Neki od najčešćih uzroka su sindrom i autizam, ali popis je dugačak. Liječnici i edukatori koriste nekoliko alata za procjenu intelektualnog invaliditeta, prvenstveno počevši od testa inteligentnog kvocijenta, IQ, zatim niza adaptivnih testova ponašanja kako bi ocijenili koliko je osoba razvila vještine preživljavanja. Ispitivanje inteligentnog kvocijenta, IQ, je učinkovito za procjenu intelektualnih teškoća. Prosječna ocjena za IQ test je 100. Kada osoba postigne 75 ili manje na ovom testu, posumnja se na kognitivnu invalidnost. Druga vrsta procjene intelektualnih teškoća osmišljena je kako bi se izmjerile adaptivne sposobnosti osobe. Ovi testovi analiziraju razinu vještina preživljavanja koje je osoba stekla. Ova vrsta testiranja je osobito korisna u određivanju koje će vrste vještina biti potrebne prije nego osoba s intelektualnim teškoćama može živjeti samostalno kada se sumnja da djeca imaju invaliditet, liječnici će analizirati svoj razvoj na različite načine u usporedbi s drugom djecom. Na primjer, ako je dijete dostiglo dob za dijete i još uvijek ne može puzati, hodati, razgovarati ili razumjeti osnovne naredbe, liječnik može zatražiti procjenu intelektualnog invaliditeta kako bi potvrdio te sumnje. Drugi znakovi da dijete može imati intelektualni invaliditet uključuju nemogućnost rješavanja osnovnih problema, prepoznavanje posljedica, poštivanje pravila i pamćenje osnovnih smjernica. Prema Nacionalnom centru za disaminaciju djece s teškoćama u razvoju, NDCCD, intelektualni invaliditet može biti uzrokovan genetskim poremećajem, fizičkom bolešću kao što je meningitis ili problemima tijekom poroda ili majčinom trudnoćom. NDCCD procjenjuje da oko 6 milijuna 500 tisuća od više od 300 milijuna Amerikanaca ima intelektualni invaliditet. U Sjedinjenim američkim državama, posebno obrazovanje se pruža djeci do 21 godine koja su zakonom definirana kao osobe s intelektualnim teškoćama. Sve dok predsjednik Barack Obama zakon nije potpisao u zakonu 2010 godine, zakon o obrazovanju osoba s invaliditetom i dalje je spominjao te građane kao mentalno retardirane. Međutim, opis njihovog stanja nije se promijenio. Prema ide AI, pojedinci pokazuju značajno podprosječno opće intelektualno funkcioniranje uz probleme s adaptivnim ponašanjem koji mogu imati negativan utjecaj na to kako dobro rade u obrazovnim uvjetima tijekom razvojnih faza. Iako većina osoba koje su podvrgnute procjeni intelektualnih teškoća, pokazuju znakove Dovn sindroma ili autizma, drugi su patili od različitih stanja. Psihološki uvjeti poput poremećaja a hiperaktivnosti s nedostatkom pozornosti mogu uzrokovati ovaj invaliditet. Također može biti uzrokovana trajnijim uvjetima kao što su Asperger, Tourette ili William sindromi.